Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Agro svijet. Stalno se govori o gospodarskim zonama, a ne govori se primjerice o poljoprivrednim zonama. Eto i to smo dočekali. Priprema se projekt realizacije jedne agroindustrijske zone na području Čaporica. Kažu da će to biti jedinstvena zona na području Lijepe naše. Proizvodnja hrane je budućnost jer je najmanje pogođena u krizi, iako je tržište devastirano i potrošnja pada, rekao je u Trilju Zlatko Ževrnja, predsjednik Upravnog vijeća javne ustanove RERA SD za koordinaciju i razvoj Splitsko-dalmatinske županije, prilikom predstavljanja projekta agroindustrijske zone predviđene na prostoru Čaporica, istaknuvši kako turizam treba biti generator razvoja proizvodnje hrane u Dalmaciji i šire. Idejni koncept uspostave agroindustrijske zone na prostoru Čaporica razvila je RERA kao primjer specijalizirane zone čiji sadržaj će biti tvrtke prehrambeno-prerađivačkog sektora, te ostale poslovne tvrtke, zatim trgovačke, bankarske i zanatske aktivnosti, kao i neophodno skladištenje roba, komunalni servis, veterinarske stanice, poljoljekarne, inkubator i razvojno-istraživačke institucije. Naša županijska razvojna agencija RERA Split podupire ovakvi projekt, ovo nastojanje znači grada Trilja i zone Čaporice da se specijalizira kao agroindustrijska zona. Znači to je jako važno jer zona Čaporica je smještena baš ovdje na rubu Sinjskog polja, Triljskog polja, ali i blizina je Imotskog polja i drugih proizvođača poljoprivrednih proizvoda i zbog toga je jako važno znači da ti mali i srednji proizvođači hrane u najširem smislu, da imaju znači jedno mjesto gdje se mogu udruživati u veće proizvodne jedinice, znači gdje mogu puno lakše i pohraniti svoje proizvode, ali isto tako da ih mogu znači kvalitetno plasirati na tržište. Da zona bude platforma za razvoj, za trženje i za širenje proizvodnje na kraju krajeva. Da, upravo tako, znači to je jedan odličan mehanizam kako stimulirati znači mali i srednje poljoprivredne proizvođače da znači, se bave proizvodnjom hrane. Mi smo također pri kraju s projektom teritorijalnog profila naše županije, a to podrazumijeva znači, da će taj projekt pokazati koji poljoprivredni proizvodi se mogu saditi, sijati i tako dalje, na kom području naše županije. Znači, bit će to jedna preporuka što saditi, koje voćke, vinovu lozu i druge sadnice, obzirom na klimatske uvjete, obzirom na petološki sastav tla i obzirom na tržišne mogućnosti. Ono znači što je potrebno tržištu da ljudi sad ne siju. Da se ne događa monokultura određena i stihijska sadnja i proizvodnja. Tako je, koja neće naći svoje mjesto na tržištu. Znači tu će biti jasne stručne preporuke što saditi, što sijati i što će imati svoje mjesto na tržištu. I to će se poticati, naravno. Tako je, naša županija već ima u svom znači, programu onu 1/3 sufinanciranja sadnica u naširem smislu i s tim projektom ćemo nastaviti i dalje. Možda ćemo ga još malo znači, modificirati, malo ga modernizirati. Surađivat ćete tu sa stručnjacima, evo i danas je ovdje jedan doktor znanosti iz područja agronomije. Ja sam čula da je ovo jedinstvena zona, projekt u regiji. Tako je, ovo je, koliko ja znam, prva agroindustrijska zona ne samo u regiji, već i u cijeloj Hrvatskoj. Područje grada Trilja ima uvjete za uspostavu takve zone sa zavidnim potencijalom zemljišta, klimatskim uvjetima te drugim prirodnim bogatstvima i već postojećom infrastrukturom kao što je električna energija, voda, kanalizacija te skora plinska instalacija u 2014. godini. Značajna prednost ovog projekta je dostupnost zemljišta od 23 hektara uz povoljnu cijenu od 4 eura po metru četvornom. Veličina parcela je modulirana od 7.000 do 9.000 metara četvornih, uz moguću fleksibilnost u formiranju parcela po potrebama investitora. Velika prednost je već inicirana poslovna zona Čaporice, na koju se jednostavnije može razvijati i spomenuta agroindustrijska zona, rekao je gradonačelnik Trilja Ivan Šipić. Sama riječ govori kada je u pitanju zemlja, da zemlja nudi itekakve mogućnosti. Triljski kraj, Bogom dan
za mnoga ulaganja, za razvitak na mnogim područjima i mi smo se opredijelili za ono što je desetljećima bilo itekako važno u ovom kraju, to je razvoj poljoprivrede, stočarstva, ratarstva, mnogih grana koje su danas, nažalost, deficitarne, nažalost, u padu, zahvaljujući, reći, mnogim politikama ili zbiru politika koje su se provodile. Mi nastojimo između ostaloga uz sav ovaj recesijski pritisak, nastojimo i dalje raditi ono što bi po nama trebalo biti dobro za triljski kraj. Suradnja sa razvojnom agencijom traje. Razvojna agencija Splitsko-dalmatinske županije je prepoznala i našu zonu u Čaporecama kao prioritet, jednu zonu koja je u jednoj razvojnoj fazi, koja ima u svojim temeljima naglasak na proizvodnji. Danas u njoj radi više od 250 ljudi, što nije mali broj, s obzirom da znamo da je ona otvorena nešto više od godinu dana, da je ona infrastrukturom potpuno spremna primiti nove investitore. Mi smo se opredijelili da damo još jedno novo ime, nastojeći i sa vjerom i nadom da ćemo stvoriti potpuno jednu novu priču u pogledu održivosti i razvoja triljskog kraja kad je u pitanju poljoprivreda, stočarstvo i ove deficitarne, kako sam rekao, grane. Prednosti su ogromne, polje leži neiskorišteno, mnogi naši mali i srednji poduzetnici i oni potencijalni koji bi trebali biti se pitaju kako to sve skupa pripremiti za EU priču, za EU život koji nas očekiva evo za par mjeseci i kako opstati u toj Evropskoj uniji. Gdje se gledaju samo brojevi. Evo, ovo je mogući spas na neki način, moguće rješenje da i ti manji poduzetnici opstaju, rade, da imaju jednu platformu gdje će tržiti svoje proizvode i gdje će biti plaćeni za svoj rad, jer tako da se ne mora okrupnjavati zemljište. Tako je, gledajte, mi želimo da taj mali čovjek koji ovdje želi kupiti jednu kravu, koji želi posaditi nešto u svoje vrte, da ne samo da on živi kao obitelj od toga, nego da jedna šira društvena zajednica ima koristi od svega toga. Prema tome, želimo stvoriti uvjete da svi ti koji sada se bave i oni koji bi se željeli baviti, da imaju na jednom mjestu da mogu naći ne samo informacije, ne samo jednu stručnu pomoć, ne samo pokriveno akademski i strukom ovo područje, nego i da ti proizvodi koji će dolaziti i koji će se okupljati na jednom mjestu da mogu kvalitetno se plasirati prema tržištu. I na taj način ćemo poticati uz one uvjete koje mi dajemo i nudimo, na taj način ćemo izravno poticati sve one koji se još uvijek misle i koji praktički nemaju puno izbora šta napraviti u svom životu. Smatramo da ljudi mogu, ako se uhvate u koštac sa svojim poljem koji leži, da mogu stvoriti zajedno s nama jednu životnu priču za budućnost ovog kraja i svoje djece. Druge komparativne prednosti su udaljenost autoceste 4 km, udaljenost industrijskog kolosijeka 25 km, udaljenost zračne luke 35 km, udaljenost od morske luke 30 km. Vrlo je značajna blizina Trilja gravitacijskim čvorovima regije. To će otvoriti veliki bazen radne snage i specijaliziranih stručnjaka koji će raditi u zoni, a ona će na takav način postati generator razvoja triljskog kraja, ali i šire. Dakle, imamo na raspolaganju 26 hektara potpuno spremnih za agroindustriju, za tu zonu. Naravno da postojeći kapaciteti bi trebali zadovoljiti, ali smo spremni i za dalje jer u našim prostornim planovima nalazi se još 23 hektara koji se mogu itekako iskoristiti. Daj Bog da to tako i bude. Od projekta papirnate ideje koja je kvalitetna do realizacije. Evo, čuli smo, postoje određene faze, kratko.
A prva faza je ovo što mi sada radimo je snimanje terena. Znači da vidimo koji su to ljudi, koji su to kapaciteti, koji su to želje i da na taj način posložimo jednu priču koja će riješiti prvu fazu. A to je jedan kvalitetan elaborat onog što, ko i pod kojim uvjetima bi mogao ući u tu industrijsku zonu, a vrlo dobro će nam doći trenutno i analiza koja se radi koje su mogućnosti Sinjskog polja i ovog Triljskog kraja i kakva je to zemlja, u kojoj fazi je ona sada. Poduzetnici pozdravljaju ovaj projekt. Poduzetnici i običan čovjek pozdravlja ovaj projekt jer zasigurno će se moći stvarati nova radna mjesta, što je itekako važno za ovaj kraj da čovjek ostane ovdje živjeti. To i je smisao i politike i to bi trebao biti smisao svakog onog ko se bavi jednim ovakvim javnim poslom. Važno je istaknuti da se neće raditi o stihijskoj sadnji kultura, nego po naručenom projektu o regionalizaciji proizvodnje, čiju izradu je naručila Splitsko-dalmatinska županija, a vodit će se naravno računa o komparativnim prednostima ove mikrolokacije, koja ima tradiciju u poljodjelstvu i stočarstvu. Vodit će se naravno računa i o regionalnim potrebama, precizirao je agronomski stručnjak dr. znanosti Frane Strikić. Županija je, koliko ja znam, naručila projekt i radi se na tom projektu regionalizacije proizvodnje, što je osnova. Kad bude taj projekt završen, on će na osnovu pedoloških prilika, klimatskih prilika i područja dati odgovore na pitanja gdje i koju kulturu saditi i koju tehnologiju primijeniti u svezi sa načinom proizvodnje. Ono što ovako vi možete možda reći, što bi vi preporučili? S obzirom da poznajete ovo područje. Teško je reći što bi preporučio. Hrane zapravo treba. Mi ipak, proizvodnja hrane je osnova, a cijela poljoprivreda je jasno proizvodnja hrane. Područje grada Trilja je bogato zemljištem i na tom prostoru ima 2500 hektara oraničnih površina samo koje pripadaju gradu Trilju u Sinjskom polju. Osim toga ima u drugim naseljima grada ukupno preko 3000 hektara oraničnih površina. To su uglavnom površine za proizvodnju povrća i ratarskih kultura. Tu ne smijemo zaboraviti naš veliki potencijal, rijeku Cetinu koja nam prolazi tu i odlazi u more, vrlo kvalitetna voda za natapanje za koju bi mnogi u svijetu dali veliko bogatstvo da imaju takve izvore voda, odnosno toliku mogućnost natapanja poljoprivrednih površina, takvo bogatstvo. Mi to imamo u ovome dijelu Sinjskog polja. Osim njega imamo, osim Cetine imamo i druge pritoke, Ruda, Ovrlja, Grab i tako niz manjih rijeka i potočića koji tu prolaze i koji su bogati vodama. Imamo veliku prednost što smo blizu velikih turističkih središta. Tu nam je na svega 30 km od nas je centar Dalmacije, Split, Makarsko primorje tu negdje. Mi smo na putu smo, destinacija smo prolazna prema Međugorju koje je veliko vjersko turističko odredište i u koje godišnje dolazi na milijune turista koji ipak negdje trebaju stat, odmorit se, okrijepit se, a Trilj je Bogom dan za takvu destinaciju. U tome smislu možemo podržati i podržavamo ovaj projekt. Svi programi su bazirani na malom i srednjem poduzetništvu, što i jest poljoprivredni sektor, koji će u ovoj zoni pronaći svoj interes i dobar plasman proizvoda. Ona će biti poveznica javnog, privatnog i akademskog sektora, kako bi finalni proizvod bio konkurentan na tržištu, što jest imperativ proizvodnje koja jamči radna mjesta i kvalitetno življenje. Tomu se nadaju i ljudi ovog kraja. Mislim da je ovo jedna izvanredna stvar koja u budućnosti jako može puno pomoći, pogotovo u našem kraju koji je zapuštan, koji su nekada bilo mnogo krava, mnogo ovaca, a danas vidim priliku da će ljudi nabaviti po neku kravu i držati i od toga moći živjeti. Koliko toliko.
jer ovo je do sad došlo bilo ništa, a sad smatram da će ovo jako dobro pomoći, da će ljudi naći sami sebi neke koristi. Kad bi se to realiziralo, onda bi na jednom mjestu zapravo ljudi mogli svoje proizvode plasirati, da ti poljoprivredni proizvodi kao sirovina se dalje prerađuju u toj zoni i da im se odmah plati za svoj rad. Pa da, i mislim da je najbitniji problem otkupa. Kad čovjek zna na našem području da ima siguran otkup i jednu cijenu, visinu cijene koju s kojom raspolaže, on dalje može nešto proizvesti. I siguran je da će to neko otkupiti, da će mu platiti i onda će on u to ulaziti. Što bi vi voljeli raditi, evo, kad bi se to realiziralo, ova zona? Pa mislim, jedan vid u tome možda držati koju kravu za prvo vrijeme i prodava mlijeko i tako, bavi se s tim. Da. Pravo domaće mlijeko? Da, pravo domaće mlijeko koje je danas traže. Najbitnije je da ljudi imaju jednu sigurnost da će im se platiti, da će biti otkup siguran. Jer džaba nešto proizvesti ako nema otkupa i ako nema cijene. Od toga nema ništa. Vi također nešto proizvodite samo za svoje potrebe. Kad bi se ovo sve realiziralo, što bi to značilo za ove ljude, za poduzetnike? Bili se i vi počeli baviti malo ozbiljnije poljodjelstvom? Pa mislim da bi, ali ovo bi jako važilo za naše ljude i naše građane koji žele se baviti poljoprivredom, tako da se počne graditi, proizvoditi, da se naša polja radi, da se naša mala poduzetništva otvaraju za perspektivu i budućnost našeg kraja. A posebno za zapošljavanje mladih i poticanje za poljoprivredu i ratarstvo, stočarstvo i tako te grane. I radna mjesta, tako da ne bi ostali bez poslova, ne bi bilo otvarana radna mjesta i bolje bi ljudi živjeli, kvalitetnije i tako. I tu bi na jednom mjestu mogli prodati svoje proizvode i dobiti... Tako i mogli bi se izvoziti proizvodi vani, u inozemstvo. A posebno eko proizvodi da se proizvode. Što je trend? Tako je. Mesar sam inače po struci, bavim se poljoprivredom. Mislim da je ovo dobra ideja. Mi smo na jednoj prekrasnoj lokaciji. Samo područje grada Trilja se sastoji od brdskih dijelova i od dijela Dima ravnice. Znači ovaj brdski dio mogao bi ponuditi u budućnosti ono što smo mi nekada zapustali, višnju koja je bila prepoznatljiva, ljudi su s tom višnjom, možda je bila i dvosjekli mač, koja je bila vrijednost višnje. Za tu vrijednost su uzimali zemlju uz more i oplemenili su, ali su tim činom napustali ove naše... Kako se moglo nekad od rada na polju živjeti? Pa moglo se solidno živjeti, školovala se dica i sve. A sad imate li vjere da će ovo na neki način potaknuti malo veći razvoj poljoprivrede? Vidimo, ovdje govore da potencijala ima, zemlje ima, klima je dobra. Evo, treba sad samo odlučiti što posaditi. Tako je, mi smo idealna lokacija za objediniti cijelu županiju, znači od Vrgorca praktički do Vrlike, do Knina, do Šibenika. Mislim da je ovo idealna lokacija i ako se stvari poslože da će to krenuti. Bilo je skeptika i u prvoj fazi gradnje naše zone Čaporice, međutim sad je zaposleno tu oko 200-tinjak ljudi, a uglavnom je bazirano na prehrambenu industriju. I mislim da je to početak ozbiljnijeg posla na ovom području. Već ta zona jednim dijelom može biti platforma za preradu poljoprivrednih proizvoda. Tako je, dobro. U prvom redu mislim evo, u budućnosti dobivamo siranu, a ta sirana je sigurno početak jednog ozbiljnog posla jer će vratiti ljude nekim dijelom na selo. I na koncu podsjetimo da je idejni koncept agroindustrijske zone inicirala javna ustanova RERA SD za koordinaciju i razvoj Splitsko-dalmatinske županije. Realizirala ga je putem projekta Agronet. A što je Agronet? Puni naziv je realizacija stalne mreže, logistike, distribucije i usluga infrastrukture u lancu prehrambene industrije Jadranskog područja. Projekt se financira sredstvima Evropske unije, IPA Jadranske prekogranične suradnje 2007. do 2013. godine.
Ukupna vrijednost je 2,5 milijuna eura. U projektu sudjeluje 12 projektnih partnera iz 5 država. Ideja je proizišla iz analize prepreka i problema s kojima se susreće sektor distribucije i logistike za poljoprivredne i prehrambene proizvode na području zemalja uz Jadransko more. Više o njemu možete pronaći na internetskim stranicama RERE. Sve je lijepo, puno boja, sve miriše u vrtnom centru Sjeme. Pogledajmo zajedno. Evo nas u jednome dijelu vrtnog odjela Agrocentra Sjeme u Splitu, odnosno na rotoru kod Merkatora. 1. maja je prošao upravo. Na neki način prolazi i vrijeme povrtnih presadnica, a bum je i prava sezona sezonskog cvijeća, ukrasnih grmova, stablašica i općenito hortikulture. Dakle, ako se nekad nešto događa na tom planu, to je upravo ovo vrijeme i još jedan mjesec dana iza ovoga. Pa ćemo pogledati šta se sve nudi, jer ovo trenutno što vidimo to nije ni 10% onoga što svaki kupac, posjetitelj i namjenik može pronaći u ovome našem centru. Kad sam spominjao povrtne presadnice, onda je karakteristično da smo pokušali ovdje, dakle još ne do kraja, ali smo pokušali staviti kompletno povrće, tako da ćete i sada naći, osim klasičnih rajčica, paprika, krastava, stikvica, dinja, lubenica i tako dalje, naći ćete i kupuse klasične, naći će se raštika, naći se mlada kapulica u kontejnerima, naći će se luk vlasac, dakle naći će se začinsko povrće i još određene stvari koje inače nisu karakteristične ovim centrima. Kod sezonskog cvijeća nezaobilazna je, dakle, pelargonija ili džiran, petunija, surfinija i masa drugih kultura koje je teško nabrojiti. Zadnjih 4-5 godina vrlo popularna je mandevila ili sandevila, koja se vidi ovdje u velikoj formi, u velikom pitaru i po visokoj cijeni, ali se vidi i u malom pitariću od 15-20 kuna, koja ima prekrasni zvonasti crveni cvijet i cvate gotovo cijelo ljeto. Evo ove mačuhice ovdje prekrasne u više boja, one su sađene prije 3 do 4 mjeseca, ali do punog izražaja došle su od pred mjesec i po 2 dana i još će cvjetati otprilike mjesec i to je gotovo nezamjenjiv cvijet u jesensko-proljetnom periodu. Od stablašica spomenuo bi samo nekoliko zanimljivih. To su padajuće sofore, evo tu iza mene, pa je muška murva, pa onda na drugoj strani imamo lipu, bagrem, japanska šljiva, japanska trešnja, zatim koščela, katalpa, pa ljetna mimoza, odnosno albicija i još mnoge druge. Dakle, i povrće, i sezonsko cvijeće, i trajnice niske, i svo ovo ukrasno grmlje, ono je praktički iz domaće proizvodnje, a visoke stablašice su mahom iz uvoza. Karakteristično je to što je to materijal svježe došao, zdrav, prekrasan, ako malo bolje pogledate, to je materijal kakvog se može poželjeti. Među hortikulturnim biljkama ima različitih vrsta, ima jedan dio nekakvih novih i egzotičnih, ali kad bi čovjek trebao preporučiti, onda bi trebao kazati potencirajmo i proklamirajmo ono što je udomaćeno, ono što se zna da vrijedi, što pripada ovom krajoliku. Pa kad pogledamo vidimo hortenzije, tu su buksusi, pa su bugenvile, iza toga lavanda, ruzmarin, pa je kadulja, dakle vrijesak, onda smilje, dakle masa kultura koje su udomaćene u ovom krajoliku i bilo bi zgodno kad bi se držali upravo takvih kultura.
Stalno se govori o uvoznom i domaćem sjemenu. Luk ili češnjak iz Obrovca Sinjskog proizveden je naravno od domaćeg sjemena. Snimili smo priču nedavno tijekom sajma pršuta u Sinju. S nama je vrijedna Marina Balajić koja uspješno proizvodi domaću hranu, ali je prepoznatljiva po ovom našem luku ili književno češnjaku, je li tako? Je, tako je. Jeste li prodali? Je, odlično, prodaja je bila danas izvrsna, znači ljudi su prepoznali kvalitetu i ljudi cijene domaći proizvod. Koja sorta je? To je naš izvorni češnjak koji se već generacijama proizvodi u našem selu, u Obrovcu Sinjskom. Znači, bake su sačuvale sortu, ja nastavljam tradiciju i nadam se da će se to očuvati. Koliko imate zemlje? Pa nemamo puno u odnosu kako neki proizvođači obrađuju na hektare, mi za sada obrađujemo negdje ukupno hektar. I uspješno, koliko se proizvede luka? Pa prošlu godinu smo unatoč suši i napadu grčice, jer smo išli na ekološku proizvodnju, imali negdje oko 900 kila. Ja sam čula da imate svoje vjerne kupce na tržnici, na jednoj tržnici u Splitu. Je, vjerne kupce imamo dostavu subotom prema Splitu, tako ljudi se vraćaju u prirode, odnosno tradicijskim proizvodima prepoznaju kvalitetu i ne žele platiti. Jer unatoč ovoj krizi, znači kriza nas je i nagnala da gledamo di ćemo potrošiti kunu, odnosno šta ćemo kupiti. Ja sam po struci inženjer kemijske tehnologije, pa sam to svoje znanje kemije preusmjerila u drugu stranu. Znači, poznavajući kemiju i njenu stranu, ja se okrećem na onu drugu, jer svi početci kemije se vuku iz nekih biljnih korijenja. Znači, ako koristim preparate na biljnoj bazi, odnosno ekološke proizvode. Koja je ovo proizvodnja, konvencionalna ili nešto između? Između, jer ja sam trenutno bez markice, jer osobno ne volim da me se na neki način prisiljava. Meni moj moral nalaže način proizvodnje, odnosno ja i moja obitelj smo ti koji te proizvode konzumiramo, a višak prodajemo. Vi ste pravi primjer da se može živjeti od zemlje. Je, moja je poruka da se treba okrenuti prirodi, znači ako se okrenimo prirodi, priroda nam bogato vraća. A ljudi sve više to prepoznaju, znači sprijateljuju se sa seljakom. Poruka je seljaka za prijatelja, hraniti se lokalno i hraniti se zdravo. Jer ako se naši sinjski arambaši budu spremali sa kineskim lukom, sa španjolskim kupusom i sa argentinskim mesom, onda se ni alka neće trčati. Znači, mi se borimo da ti svi naši osnovni proizvodi za kvalitetne proizvode budu iz našeg kraja. Dakle, ovaj luk je tražen? Je. Na području Splita, tako? Je, ljudi su prepoznali kvalitetu i šire. I jer se prodaje po komadu ili ovako ovaj vjenčić? Najčešće kod nas se tradicionalno plete vijenac od 25 glava i tako se najčešće prodaje, dok po nekim krajevima Hrvatske traže na kilu. Ne znam, za sad smo ga uspjeli plasirati šire na par kontinenata, je otišao kao suvenir, što je meni jedan od ciljeva za proizvodnju. Minimalna, maksimalna cijena, kako to ide po komadu, po vjenčiću? Cijena vam varira od godine, znači od količine koja se za tu tekuću godinu proizvede. Ovu godinu nam se više ljudi, odnosno više proizvođača tog izvornog češnjaka, pa je veća ponuda na tržištu i znači ovu godinu je niža cijena. Prije par godina vam se cijena kretala 100 kuna po pletenici. Znači sad je prosjek išao nekakav oko 50 kuna za tu izvornu sortu. Tu dosta komada, više od 10. Ima 25 komada, ima u pletenici i mislim da je to neka realna cijena za kvalitetan proizvod. Hvala vam puno i želim vam i dalje uspjeh. Ja ne dvojim da ćete unatoč krizi proširiti proizvodnju ukoliko budete svi složni i vrijedni, a to jeste evo vaša obitelj. Je, moja obitelj s ponosom najavljujem da su mnoge obitelji prepoznale i vidjeli su šta mi radimo pa su prepisali, da kažem, od nas, što ja pozdravljam i svoje znanje ću proširiti, odnosno s radošću dijelim znanje i iskustva koje ja stičem u proizvodnji s drugima, tako da su i mnoge mlade obitelji su nastavile s tom proizvodnjom. Imamo puno ljudi koji dođu vikendom, znači oni dođu vikendom u naše selo, znači pa spoje ugodno i korisno, jer se tamo može puno tog lipog vidjeti, od 3 izvora do Cetinu da ne spominjem, tako da. Evo, mi ćemo također doći, to smo, evo sad ovdje javno smo najavili.
Ja vas javno pozivam i bit će mi zadovoljstvo gostiti vas. Hvala vam. Hvala vama. Od luka ili češnjaka iz Sinja do luka ili češnjaka iz kontinentalnog dijela Lijepe naše. Kolega Ivica Fodor posjetio je jednog proizvođača koji se bavi također proizvodnjom domaćeg luka, referirajući se na priču o sjemenu. 18 ekoloških udruga i udruga ekoloških poljoprivrednika uputile su pismo vlastima u kojemu ih mole da učine sve kako bi sjemenarska legislativa Europske unije bila usmjerena javnom interesu te zaustave gramzivost korporacija prema resursima koji predstavljaju temelj hrvatskog prehrambenog sustava. Ovo je samo dio podnaslova jednog izvještaja s konferencije za novinare domaćih ekoloških udruga zabrinutih za opstanak domaćeg sjemena. Pismo su uputili budućem povjereniku Europske komisije Nevenu Mimici, hrvatskim zastupnicima u Europarlamentu i ministru poljoprivrede Tihomiru Jakovini. No istoga dana doznalo se da njihova bojazan nije opravdana. Mnogo više od uredbe o trženju sjemenom u Europskoj uniji, vlasti u Hrvatskoj trebalo bi brinuti stanje domaćeg sjemenarstva. Uvoz sjemena i sadnog materijala godišnje se penje na 60 milijuna američkih dolara. Izvoz doseže 15 milijuna. Deficit je dakle 45 milijuna dolara. A da se od proizvodnje sjemena može dobro zarađivati, govori primjer Francuske. Ta država ima pozitivnu izvoznu bilancu sjemena, iznosi 600 milijuna eura i stalno ulaže u istraživanja i razvoj sjemenarstva. A u Hrvatskoj nalazimo potpuno zanemarenu domaću proizvodnju. To je naša stvarnost, unatoč tome što su zemljišni i klimatski uvjeti idealni. Zanimljivo je da od povrtlarskih kultura blitva u Hrvatskoj zauzima najveće površine. Na drugom mjestu je grašak, slijede grah, luk, paprika i kupus. Malo je upisanih domaćih sorata u registar sjemena koji će vrijediti za Uniju. Tek ih je 5 priznato. Njima bi se uskoro trebale pridružiti još neke domaće povrtlarske kulture. U priopćenju Ministarstva poljoprivrede koje je stiglo na apel zabrinutih članova 18 ekoloških udruga da će primjena europskih propisa osiromašiti raznolikost poljoprivrednih kultura, ističe se da je postupak priznavanja čuvanih sorti značajno pojednostavljen. A to nije jeftin postupak, jer da bi se neka domaća sorta našla na zajedničkom europskom tržištu, mora proći testove koji koštaju 12.000 eura, kaže doktor znanosti Marijan Jošt, stručnjak za sjemenarstvo. Nažalost, u Europu ulazimo s nerazvijenom proizvodnjom sjemena i s malo upisanih domaćih sorata. Nedaleko Podravskih Sesveta Ivan Baula zasadio je pola rali domaćeg podravskog češnjaka. Naš domaći 1000%. Kako ste umnožili sjeme? Evo, to je sada već 5. godina, to mi je punica da ne lažem, to je zbilja mama imala na vrtu i pomalo, evo to je sada 5. godina, tek smo došli na polorali. Znači, tek na godinu bi mogli za eksploataciju delati. Ja pomalo imam, prodajem, ali ne tak puno. Pokušao je, kaže Ivan Baula, povrće proizvoditi za Podravku. Ali, nažalost, mi Podravci za Podravku ne mremo niš delati. Nije samo luk u pitanju, tu je i sve grah. Drugo, kad se god oni šteli, ja bi njima delal, ali eto, ne mremo se mi, ja moram prek posrednika, ja kao takav ne mrem njemu prodati, nego moram nekakvomu tam z Ludbrega, a Ludbreg je 30 km od Koprivnice, znači, a ja sam 30 km za ovu stran Koprivnice, znači, ja moram robu voziti k njemu, jer je on posrednik, a ja ne mrem njemu direktno prodati, ni to nikak ne ide, to nema šanse. I ne mremo mi dojti. Premali smo igrači, premalo zemlja imamo i to ne ide, valjda, ne znamo kad bi napravili, kad bi mogli seme, bilo kaj neke, da delamo za nje, mi bi sve znali napraviti. Samo kad bi nam rekli, imamo volju. A okus išli domaći češnjak, grah i ostalo povrće, okus je drugčiji. 1000%, evo. Ja zbilja sve naše, kaj sad imao, prodam sve doma Zagrebu. Evo, sve prodam Zagrebu na Dolcu, kaj god proizvodim jer je kvaliteta. Malo je menša morti cena, ali su novci menže. Ima li kakvih ovako ideja da se ujedinite, da ostvarite nekakav svoj klaster, neku zadrugu, vi proizvođači podravskih ovih finih proizvoda? Znate kaj, zadruge je v bilo negda, nema od toga nikaj. Za mene, kako bi ja znal to vam reći, sam svoj gazda. Nema bez toga, ja sam probal levo, desno, ovako ne ide.
ti ako moreš, ako ne mreš, ne mreš. Ne vredi to sada neka izmišljati toplu vodu, to su negdje davno zmislili. Ti ako moreš to napraviti, napravi, a zadruga ne verujem da more ona, jer taj koji bude tu zadrugu vodil, znači treba novce. On bu rekao, meni treba još jedan, pa bu rekao, treba mi još jedan. Bogarati, ja za njega moram delati, gospod. A ja sam se nadela za drugoga 25 let, ja sad delam za se i za svoju decu. Jer sam vam pošteno rekao. Eto, niš drugo. Dragi poljoprivrednici, morate prijaviti svoje zahtjeve za potpore do 15. svibnja ove godine. Javljaju iz Agencije za plaćanja. U idućoj emisiji donosimo priču sa festivala vina Dalmacija Wine Expo. Lijep pozdrav!